Ćao moji imi Luka, gledajte Istalu kanal i dobrodošli na novi video na kanalu. Želim da ovaj video napravim da me motiviše i da nekako napravim obavezu da učim jezik. Koji jezik učim? Učim talijanski jezik. Počeo sam da učim jezik od prilike krajem ljeta u augustu i stalno sam nekako počinjao učiti, prestajao. Ako ste ikad pokušali sami naučiti jezik, znate kako to ide. Krenete pa stane, pa krene pa stane. I zato pravim ovaj video kao motivaciju i obavezu da naučim jezik. I ovaj izazov za 3 mjeseca. Wow, da, naučiti jezik za 3 mjeseca, a učim već 6 mjeseci i nisam uopšte naučio toliko. Ok, za ovo vrijeme koje sam pokušavao učiti, metode koje sam koristio su bile Duolingo. Tu sam naučio neke riječi koje mi veoma puno znače u životu, na primjer El ragazzo, la zucchero. Bukvalno nema neke prevelike koristi od Duolinga što sam koristio. Učio sam sam, imam neke knjige i također sam išao na privatne časove kod profesorice italijanskog. Ako ćemo iskreno, kod nje sam najviše i naučio. Ono, većinu stvari koje znam sad na italijanskom, znam zahvaljujući tome. Ono što jeste bitno je vokabular, to je konverzacija. To je ono što želim da naprijedim. A evo i zašto ovo radim. Baš italijanski jezik sam odabrao zato što, kao što možda neki od vas znaju, ja čekam transplantaciju bubrega u Italiji. Ne znam kada će se to desiti, ali kada se desi, ja ću provesti otprilike mjesec dana u Italiji i želim da bude mi lakše snaći se tamo, možda upoznate neke ljude, normalno da ću snimati video u Italiji. Također već dugo želim da učim neki jezik, nisam nikako mogao odlučiti koji, tako da italijanski nekako samo upao i nametnuo mi se, ali zadovoljan sam sa njim. Također jedna osoba predstavlja veliku inspiraciju iz ovog projekta. Ta osoba je Nathaniel Drew. On je jedan od novih youtubera koji je naglo počeo rasti. Ima stvarno drugačije i kvalitetne videe. Jedan od njegovih videa koje sam pogledao i koji su me inspirisali je da je naučio italijanski za 7 dana. To je bio serijal od 3 videa i preporučujem svima koji pokušavaju naučiti neki jezik da pogledaju. Stvarno je dobar izvor inspiracije. Tako da, ako je on to mogao uraditi za 7 dana, dosta dobro, dajem sebi izazov za 3 mjeseca. Ne mogu toliko vremena priuštiti za italijanski, samo da učim svaki dan po toliko puno vremena, tipa lik je učio po 5 sati dnevno, što je previše. To mi je cilj da napravim u sljedećih 3 mjeseca do pola godine video na talijanskom. Da li ću uspjeti? Nisam siguran, zato što naučiti jezik nije toliko laka stvar. Učenje čitavog jezika za 3 mjeseca me definitivno plaši. Naravno, ne smatram da ću naučiti perfektno jezik, ali smatram da će biti motivacija da počnem učiti jezik. Sada ću reći par stvari što znam reći na talijanskom. Mi chiamo Luca, io ho 19 anni. Ja mislim da je to sve što se tiče ovog videa, kao što vidite, talijanski nije dobar, ali sljedeći put kad budem pričao o talijanskom, osim ako ne budemo u Italiji, osim u tom slučaju, sljedeći put kad budemo spominjali talijanski jezik će biti za 3 mjeseca. Bukvalno ovo je dno dana video kad uporedim sa zadnjim videima koje sam pravio, wow. Ok, čao.